Krećemo dalje s prvom našom gošćom. Kao što sam i najavio prije, razgovaramo o drugom kazališnom vikendu pod, naravno, ravnanjem udruge kazališne Igrajmo se. A sa nama je njena predstavnica, voditeljica, znači sve zapravo za tu djecu i predsjednica, naravno, udruge, Matija Šangoš-Murina. Matija, dobro vam došli i dobro jutro. Hvala, dobro jutro i pozdravim vašim gledateljima. Hvala lijepa. Prvo, znači, kazališni vikend, drugi po redu, kada? Od 10.10. do 12.10. dvije predstave u HNK i zatvaranje kazališnog vikenda s premijerom filma u kazalištu Lutaka Zadar 12. Eto, zanimljivo zvuči. Znači, prvi dan, naravno, krećemo na četvrtak, jel? Sljedećeg tjedna, jel? 10. listopada, znači, kreće se sa... Igrajmo se, pokreće sve. 80 djece na sceni. Da. Otvorit ćemo vikend izvedbom predstave Lašti, koju smo premijerno izveli 14.5. I evo, poželjeti dobrodošlicu i našim gostima koje zaista jedva čekamo. Onda drugi dan, 11. je predstava naših gosti u pozorišta Mladih Tuzle. Opet su ove godine s nama i jako se radujemo u njihovom posjetu i druženju, koji će se predstaviti s predstavom Test ljudskosti, koja je nastala u suradnji, naravno, pozorišta Mladih Tuzle i njihovog udruženja Mladih. Predstavama će, naravno, još ćemo nekoliko riječi reći još poslije. Dobro. Naravno, treći dan. Subota. I treći dan je premijera filma na kojemu radimo cijelu godinu i za kojega je najviše zaslužan naš dragi prijatelj i suradnik Robert Brkljača, kojeg moram pozdraviti ovim putem. Naravno, u svakom slučaju. Znači, evo, vraćamo se na prvi dan, na Laštik, na 80 sudionika, znači djeca od 7 do 18 godina. Svi su na stage-u. Dakle, u predstavi sudjeluju, znači, svi polaznici Igrajmo se. To su 4 grupe polaznika, znači njih oko 80, kako smo već u nekoliko navrata spomenuli. Da, na predstavi smo radili punih 5 mjeseci i evo, glavnu ulogu igra Greta Soldo, koja zapravo predstavlja cijelu priču. A predstava govori o djevojčici Marini, 11-godišnjoj djevojčici koja zapravo boluje od leukemije i pratimo kroz predstavu njezin povratak u stvarnost nakon određenih terapija i bolničkog liječenja i zapravo ispitivanje i mogućnosti prilagodbe svakodnevnom životu i vraćanje tom nekom djetinjstvu. Predstava je nastala prema romanu Zorana Pongrašića, kojeg također pozdravljamo i zahvaljujemo se što nam je ustupio tu mogućnost da, eto, njegov prekrasan roman prilagodimo sceni, a prilagodbu, odnosno dramatizaciju, napravila je dramaturginja Nina Pavlović. I evo nas opet, znači, vjerujemo, predstava je bila jako lijepo posjećena, pa vjerujemo da će i odaziv publike i ovaj put biti velik. Da. Tema je teška ovoga puta, znači, ali edukativna. Posebice za djecu, ja bih rekao, ali i za roditelje. Moram malo o toj temi. Ljudi različito reagiraju kad se spomene bolest, ali evo kad sam pohodila škole i pozivala škole na premijeru same predstave i ušla prije svega u Gretinu školu Petar Preradović, onda u sve ostale škole, na hodniku često, nažalost, sretnete djecu koja su u stanju o kojem mi pričamo i onda je sasvim normalno da i djeca postavljaju pitanje zašto to dijete nema kosu ili što mu se događa. Mislim da je vrlo važno i bolesti i sve neke druge stvari predstaviti djeci kao sastavni dio života. Oni to puno lakše prihvaćaju u nekoj ranijoj dobi nego kasnije kada to predstavlja puno, puno veći stres. A na kraju krajeva djecu treba i osvijestiti o svim životnim pitanjima, pa i o tome oni su zaista vrlo otvoreni, prihvaćaju, pomažu, susretljivi su i empatični. Znači, ne bih rekla da su to neke stvari koje treba ostaviti za kasniju dob ili da je možda prerano da se susretnu. Nažalost, ta je bolest toliko prisutna da mogu reći da gotovo u svakoj drugoj obitelji imamo člana obitelji koji ili boluje ili je, nažalost, preminuo takve bolesti. Tako da, to je naša svakodnevica i naša stvarnost, a ne mislim da djecu u tolikoj mjeri treba štedjeti od stvarnosti. Ne mislim niti da ih treba pretjerano izlagati, ali svakako treba komunicirati o svemu s njima.
Da. Ovo znači djeca, mladi, povezani s kazališnom umjetnošću, druženje, zajedništvo, znači taj ogroman broj djece nastup na takvoj sceni mora imati, mora, ja bih rekao, jednu veliku notu zajedništva. Zajedništvo je na neki način jednostavno posljedica svega, ali i baza koja nam pomaže da se skupa, da stvaramo. Čovjek nije stvoren da bude sam, jel? Da. Tako da međusobno pomaganje, razumijevanje, podrška, sve to zapravo, igrajmo se i da, bude nam jako lijepo i zajedništvo je svakako iznimno važno i mislim da je jedna od naših osobina. Da, to sigurno, znači predstava u 19 sati, ako se ne varam. Predstava igra u 19 sati, traje negdje oko sat i 20 minuta. Također ćemo vikend otvoriti govorom jedne naše polaznice, Dore Vrkić, koja je dugogodišnja polaznica, jer evo, nekakva ideja cijelog kazališnog vikenda jest glas mladih. Tako da, da ja ću svoj mikrofon prepustiti sva tri dana upravo polaznicima. Igrajmo se i polaznicima koji dolaze, odnosno našim sudionicima predstave i našim gostima, za koje vjerujem da imaju puno toga reći i o kazalištu i o stvaranju i o ovakvom tipu druženja, ali sigurno i svaka predstava nosi neku poruku i zapravo neko iskustvo samo sa sobom, pa je kazalište zapravo medij posredstvom kojeg progovaraju o svemu onome što bi htjeli reći. Da, to sigurno, još jedan put spomenimo, znači kome je ova predstava namijenjena? Predstava je namijenjena djeci i odlučna sam u tome od 7 godina, pa onda svima nadalje i roditeljima, svima onima koji rade s djecom, svima onima željnim kazališta i dobre priče i evo, vjerujem da će posredstvom ove priče ne samo upoznati se s kazalištem i s našom predstavom, nego i sa stvaranjem prije svega Zorana Pongrašića i njegovim književnim stvaralaštvom. Da, nekoliko riječi o našoj mladoj glumici, znači koja ima udornu ulogu u ovoj predstavi. Greta je s nama jako, jako dugo. Ona je inače učenica osnovne škole Petar Preradović i nju prati na sceni njezin brat Jakov Soldo. Više ni ne pamtim koliko su godina ta djeca, imaju osjećaj da smo ono oduvijek zajedno. Imala je veliki izazov, ogromna je to količina teksta. Dosta smo radili samostalno, dosta u grupi. Ona je to izvrsno savladala, vrlo je živopisna, a inače po prirodi jako empatična, tako da mislim da svoj lik ne samo da odrađuje, ona taj svoj lik zapravo živi sa svojom dobi. Marina je njezine dobi. Pa je bilo vrlo neobično kad se susrela s tekstom upravo postaviti sva ova pitanja, ali evo, tomu valjda služi rad umjetnosti kazališta, da si osvještavamo određene situacije. Ali prvo odmah rekla kad smo spominjali plakati, tako kako će to sve skupa izgledati, o čemu priča govori i želi li uopće ona to, jer sam nju odabrala nekako od sve djece. Onda rekla, znaš, ja u školi imam djevojčicu koja boluje od karcinoma i s te strane je zapravo još više se približila cijeloj tematici i bilo joj je ne samo drago što će uprizoriti glavni lik, to je svima čast, nego evo, na neki način i bolje razumjeti svoju kolegicu iz škole. To je to krasno. Znači još jedna, ja bih rekao, topla dječja ljudska priča. Krećemo na drugi dan. Naravno, zaboravio sam spomenuti da je ovaj festival međunarodni. Zapravo, ovaj pa evo, trudimo se održati tu međunarodnu notu, pa evo, za sada uspijevamo. Drugi dan, znači također u Hrvatskom narodnom kazalištu. Ja još uvijek po starom znam za Hrvatska kazališna kuća. Sad sam u redu, da. Gostujuća predstava Test ljudskosti iz BiH. Pozorište mladih Tuzla je prošle nam se godine predstavilo crtežom generacije i bila je to jedna predivna emotivna predstava, masovna publika onako bila dirnuta, ganuta i zalazili su u suzama. Vjerujem da su na toj emotivnoj razini i ove godine slični, odnosno da je predstava Test ljudskosti će također izazvati burne emocije kod publike. Redateljsku palicu i za pedagoški rad s djecom zaslužna je moja kolegica Amila Beširović, koja već je godinama član pozorišta mladih, udruženja mladih i Tuzle, ali i profesorica u njihovoj suvremenoj umjetničkoj školi. Predstava Test ljudskosti progovara o odnosu čovjeka i psa,
odnosno kako ljudi tretiraju životinje, psa konkretnije kao svog najboljeg prijatelja. I treba li pas u svim tim nekim situacijama ostati zapravo čovjeku najbolji prijatelj? I koliko god je to s jedne strane vizualno možda priča o psima, to je zapravo priča o čovjeku. Naravno. O ljubavi, o prijateljstvu, o praštanju. Predstava je također namijenjena djeci od 7 godina pa nadalje. Nema nikakvih zastrašujućih eksplicitnih scena, ali vjerujem da evo, nekako sve više osvještavamo tu temu. Suvremeni svijet se s jedne strane udalji od mnogo čega, ali moram reći da je naglašena ta briga za životinjama. Pratimo jednu priču, dio te priče se događa u azilu i vjerujem da bi posebno možda mlađoj publici bila zanimljiva. Pa evo, tko je prošle godine popratio Laštik, sada ima priliku pogledati nešto stvarno sasvim drugačije. U predstavi glume djeca i mladi koji su uzrasta zapravo uglavnom iznad 12 godina i rijetko kad u Zadru imamo nekoliko udruga, ali evo, nemamo prilike pogledati nikoga ko nam dolazi preko granice i upoznati se zapravo šire sa radom djece i mladih i kako to izgleda zapravo negdje drugdje. Tako idealna prilika. Prošle godine je zaista prošlo sve lijepo, dojmovi su bili prekrasni i ja sam sigurna da će naši prijatelji iz kazališta iz Tuzle i ovaj put opravdati naše povjerenje. Da, priča je zanimljiva, pokazat će nepravde koje ljudi nanose i svojim kućnim ljubimcima i općenito. Da, koliko smo zapravo ljudi. Da. Ili nismo u nekim situacijama. Da. I zaista, evo, često mi koristimo i nazive životinja u nekom pogrdnom smislu. A treba li to tako ostati ili ne? Evo, neka publika dođe, nećemo sve u detalje otkrivati, neka se upusti u tu pustolovinu. Vjerujem da evo, ima ljubitelje i kazališta i životinja, a i onih koji žele i kod svoje djece potaknuti možda i kritično razmišljanje. Bravo. Tomu na kraju služi jedna i druga predstava. Bravo. Prvo našim gledateljima da se ispričam, buše nam nešto ovdje u zgradi, pa ako čujete nekako čudno... Pa radovi su u cijelom gradu, mislim da smo ja sam se oglušila. Da, tako da nadam se da ne čujete da vas ne dekoncentrira u gledanju ovog zanimljivog razgovora i slušanju, naravno. Sad ćemo otići prije nego što pređemo na treći dan. Ja bih spomenuo, naravno, jedan vaš telefonski broj i jedan mali poziv na donacije i pomoć udruzi Igrajmo se. Da, pa evo, znamo da je proračun tek odblokiran, kad će dio sredstava sjesti, to isto ne znamo, čeka nas i to putovanje, ali kazališni vikend za djecu i mlade ima želju rasti, ima želju ugostiti kazališta iz cijeloga svijeta i zapravo stvoriti jednu manifestaciju u gradu koja definitivno nedostaje ovome gradu, koja je potvrđena prošle godine itekako potrebna. Veliki je broj sudionika i publike popratio to događanje, tako da se evo pozivamo naše gledatelje da ne moraju to biti nikakvi strašni iznosi, mi smo to negdje rekli od 10 eura pa nadalje, u smislu karta je inače cijena karte 10 eura. Pa evo, onaj ko može, broj na ekranu, broj, zahvaljujem režiji. Evo, i na našim stranicama ćemo objaviti također ovaj broj. Pa podržite kazališni vikend za djecu i mlade i donirajte sredstva ukoliko evo, možda nećete biti u mogućnosti doći na predstavu, pa u tom nekom iznosu možete priložiti podršku. I ja se nadam da će uz podršku javnosti, jer kazalište bez publike ne postoji, i svih onih koji imaju dobru volju, zaista ova manifestacija zaživjeti. Da, točno. Eto, broj je na ekranu, pa slobodno. Hvala lijepo. Da. Slobodno, neka se maše, znači, ne znam, tokena, mobitela, već čega, i neka prilože malo donaciju koja će u svakom slučaju dobro doći. Evo sad krenimo na treći dan, znači 12. listopada, jutarnji program na forumu Maleni spektakl.
Da, evo, odlučili smo kazalište kako je to nekad u renesansi, sve bilo na otvorenom, na dvorovima, ispod balkona i slično. Tako smo i mi odlučili dramsku igru i kazalište predstaviti, izvući iz institucije, izvući iz zatvorenog prostora i predstaviti zapravo našim građanima, koji bi pozvala sve da u 11 sati nam se pridruže na forum. Ove godine toj dramskoj igri pridodat ćemo igru Laštika, jer je zapravo predstava kojom otvaramo ovaj vikend Laštika. Vjerujem da će se oni stariji prisjetiti igre. Ja jesam s radom na predstavi. Djeci to jako bilo zanimljivo. Odlično smo se zabavljali. Odlično smo se zabavljali. Pa evo, vidiš, ja sam iznenadila se kad su mi neki moji prijatelji rekli da su i oni s curicama igrali. Kako to u predstavi se znalo malo narugat dječacima, kao vjerojatno kao drvo, vjerojatno si samo držao lastik, ali nije. Nije točno. Ravnopravni smo u toj igri. Podjednako, evo, ja sam se prisjetila svog djetinjstva. Djeca su opet posredstvom rada na predstavi naučila neku igru, te kako se ih trudimo da nešto malo probudimo i da ih udaljimo od ekrana i da im život učinimo kvalitetnijim i zanimljivim. Igrali smo Laštik negdje više od mjesec dana i moram reći da se bilo teško prebaciti sad sa igre na učenje teksta, ali evo, pozivamo sve građane da dođu, da nam se pridruže subota jutro, nadam se da će biti lijepo vrijeme, barem očekujemo neki sat vremena na forumu da se malo podružimo i zaigramo svi neke, evo, neke i drugačije igre uz Laštik. Tačno, i djeca, i roditelji, učitelji, nastavnici. Tako je, apsolutno svi dođite. Evo, možda učitelji koji neće biti u mogućnosti ili neke kolege, pa i kolege iz drugih dramskih studija u Zadru, dođite, pridružite nam se. Igremo se. Igremo se, točno tako. Večerni program u 19 sati, ovoga puta u kazalištu Lutaka. Evo, kazalište Lutaka nam je jedan jako drag ambijent, onako možda malo komorniji. Moram reći samo i naglasiti da je broj karata koji će biti u prodaji sat vremena prije početka programa ograničen. A ovaj put, evo, kazališnom vikendu smo, prošle godine je bila to izložba kazališne fotografije, a ove godine smo nadodali film koji zapravo progovara o našem radu i ovoj suradnji i o značenju ovakvih stvari. Sigurna sam da će biti duhovito i da ćemo se nasmijati, jer iza redateljske palice stoji Robert Brkljača, koji je sam po sebi jedan osebujan, vrlo zanimljiv lik, tako da ja bih mu se zahvalila. Velik trud i rad, znači ogromna energija, ljubav i volja koju je pokazao, ne samo prema Igrajmo se, nego zaista angažirano prema djeci i mladima, jer je ovaj film napravljen u potpunosti bez budžeta, to je naša dobra volja. A dobra volja je pokretač Igrajmo se, inače da nismo, kako ja često kažem, malo ludi, ne bi se puno toga dogodilo. Tako da evo, sredstva koja zapravo ćemo prikupljati će nam i poslužiti da platimo možda neke ljude, da nije taj cjelokupan rad u potpunosti besplatan. Ali to je, film je jedan dodatak kazališnom svijetu koji pak govori o kazališnom svijetu i predstavlja ga preko ekrana na jedan drugačiji način. U njemu su sudjelovali svi polaznici Igrajmo se, ali i naši suradnici i prijatelji iz pozorišta mladih iz Tuzle, tako da mogu reći da je ovo zapravo zajednički projekt. Kad ste spriječeni sredstvima, evo, postoji digitalija i tako dalje, snašli smo se i ovaj put da nekako pokušamo nešto napraviti zajedničko, onoliko koliko nam je zapravo vrijeme, rekla bih, vrijeme dozvoljavalo, ne mogu reći sredstva, jer sredstava nije bilo. Da, tako da, evo, a nakon filma imat ćemo okrugli stol, čiji su glavni glasnogovornici upravo mladi, predstavnici Igrajmo se, predstavnici pozorišta iz Tuzle, i bit će tu i neki gosti. Evo, ja bih se ovim putem zahvalila i umjetničkoj voditeljici Maji Margareti Fabičev iz Bjelovarskog kazališta, koja će nam se ove godine pridružiti na kazališnom vikendu. Tako da širimo se sigurno i polako i evo, pozivamo sve ljude da koji su zainteresirani vidjeti što to mi radimo i što smo pripremili, neka nam dođu.
Eto, protekle godine, znači zapravo prvi kazališni vikend, jel, ove godine, jel, je održan pod određenim motom. Kakav je moto ove godine? Da, evo, mi smo se odlučili napraviti, kada mi radimo nekako sve drugačije od ostalih, tako da prošle godine nam se moto nametnuo jer smo imali majice i u predstavi Mijenjujući svijet, promijenite sebe. Kroz cijelu predstavu se ponavljaju da pitanja je li čovjek potreban čovjeku i koliko zapravo napredujemo u svemu, jesmo li napredovali, jer ako čovjek ne promijeni sebe, onda opet ništa nismo negdje promijenili, a onda ne možemo niti biti Don Quixote pa zabijati se kopljima u vjetrenjače i tako na takav način mijenjati svijet. Znači, treba poći od sebe. Taj slogan ili krilatica je zapravo proizišla iz poučka o suglasnosti, to je tekst Bertolta Brehta koji smo mi uprizorili prošle godine, a ove godine će slogan biti objavljen na kraju samog kazališnog vikenda i stvorit će ga sudionici predstave. Znači, i jednog i drugog kazališta, odnosno i Igrajmo se, Djeca i mladi, Igrajmo se i Pozorišta mladih. Slogan će biti posljedica onoga što oni dožive kroz ta tri dana. Tako da u potpunosti prepuštamo riječ njima. Što je njihova ideja, što je njihova rečenica, što je njihova misa u koju oni žele poslati ove godine, pa rekla bih cijelom svijetu. Bro, lijepo. Odakle zapravo ideja za kazališnim vikendom? To je malo ovako neobično, ja bih rekao, u našim krajevima takva tri dana doživjeti kazalište. Da, neobično je. Biti toliko lud pa se bez sredstava usuditi. ne znam, neobično je. Obično za mene možda i nije. Ali moram odmah se opravdati i reći da riječ entuzijazam mi toliko i nije draga, jer podrazumijeva nekako taj u potpuno besplatno, ljudi svi žive od svoga rada i tako da odakle ideja? Kad radite s djecom i mladima i kad svake godine smišljamo koju ćemo predstavu napraviti, što bi oni, vi osluškujete njihove potrebe, vi s njima komunicirate, vi s njima radite. I onda nakon toliko godina i vremena u želji da mi putujemo, da nama dolaze neki drugi i tako dalje, i okusili smo ta putovanja, evo Italija, Bosna i tako dalje, i sad ta potreba da i mi nešto tako, kad ćemo mi nešto tako? Jel, to je pitanje koje se postavljaju djeca, a meni je bila velika želja jer smatram da imamo kapacitete, a sigurno postoje uvjeti da se tako nešto stvori i napravi. Na kraju krajeva to su tako uobičajene stvari u nekim drugim gradovima, Zadar nekako po tom pitanju uvijek bude pripriječen, jer kao činjenica je da naše institucije i da mnogo prostora zjapi praznoga. Ne mogu reći da su sva vrata otvorena, ali ja ih potičem da se otvore, jer tako je toj djeci i mladima malo potrebno da bi se napravilo toliko puno. Zaista toliko puno. I dosta često slušamo o različitim pričama, programi prevencije, program kvalitetnog vremena i tako dalje, a zapravo tu djecu zakidamo na neki način za puno toga. Imaju itekako što za reći, imaju itekako što pokazati, i kazališni vikend je zapravo velika želja djece da u svom gradu imaju nešto što svugdje drugdje postoji, a i moja velika potreba da se zapravo stvori takva jedna manifestacija. Kazališni vikend nije natjecateljskog tipa. Da. Kazališni vikend je u revijalnom tonu, temelje upravo na suradnjama, na zajedništvu, na druženju. I mislim da je u ovom nekakvom suvremenom svijetu u kojem djeca odrastaju upravo to itekako potrebno ili potrebnije djeci više nego ikad. Tako da, potičem i roditelje da dovedu djecu i da nam se pridruže u apsolutno cjelokupnom programu. Imali smo želju ostvariti i neke radionice i jednostavno vremenski cjelokupno ove godine to nije bilo moguće, ali nastojat ćemo da se to svakako ostvari sljedeće godine. I ne bi voditelji bili nikakva velika imena scene, nego upravo djeca i mladi iz različitih kazališta. Jer ta djeca kroz godinu, ja sam svjedok tomu, znači meni imam polaznike koji su tu negdje 9 do 10 godina sa mnom, koji u potpunosti, bih mogla reći, mogu preuzeti određene grupe i rad s djecom, već toliko toga znaju i treba ih ohrabriti u tom nastojanju, jer to je zapravo budućnost. Jedan dio budućnosti Igrajmo se i našega grada, to je da ono što su naučili ostave tu u našem gradu, da nam ni oni ne odu, nego da
tu stvaraju i nastave stvarati. Tako da, evo, za mene je to neki pokušaj, želja. Bilo je vrlo hrabro ovu godinu upustiti se, ali da, smo bili odlučni. Pa evo, nije prvi put da je tako, jel? Već smo imali zastoja u tim dijelovima, ali nažalost mislim da još nekako ta svijest o potrebi ovakvog programa, koliko god je sve to, podržat će se, pomoći će se i tako dalje, još uvijek to nije negdje u svijesti da je to nužno za djecu. Zaista nužno za djecu. Jer onda lako je otvoriti kasnije neki centar u kojem ćemo sanirati stvari, rješavati, liječiti i tako dalje. A zapravo kultura je na neki način preventivni program za velik broj problema. Plus ta djeca razvijaju veliku ljubav, ja bih rekao, prema kazalištu, prema glumi. Čak jednog dana će možda... Nije bit da postanu glumci, redatelji, naravno. Ali... Složila bi se s tim, da. Znači, rad, ne samo igrajmo se, nego općenito, evo, imamo zaista puno studija po gradu koja svjedoče da je zanimanje za takav tip rada velik. Znači, da, nije isključivo dramsko-pedagoški rad koji je zapravo rad na sebi i kvalitetno odrastanje i da nije nužno postati ovaj glumac, nego evo ovo što smo ispomenuli, to je ujedno i odgajanje kazališta, odnosno kulturne publike. Činjenica da se i kazališta danas i općenito sve institucije bore za publiku, nalaze različite programe, ali ako vi to već startno odgajate i stvarate kod djeteta tu potrebu, da. Ja s velikim ponosom mogu reći da polaznici Igrajmo se posjećuju apsolutno sve kulturne programe i da se ja tu apsolutno ne moram organizirati. Znači, oni već sad kao mladi ljudi, kao srednjoškolci, a i ovi ranije dobi, sasvim je normalno otići s prijateljima u kazalište, bilo da je to povesti brata i sestru nedjeljom u kazalište lutaka ili neke ozbiljnije programe kulturne popratiti, i jako sam ponosna na njih. Da, to vjerujem. Znači, kažem, ne moraju postati glumci, ne moraju postati redatelji, no kulturno ste uzizati uvijek treba. Ja? Kvalitetni ljudi, svjesni sebe, koji itekako imaju što zadati i ponuditi ne samo ovoj gradu, nego našoj budućnosti. I mislim da u tako nešto je itekako potrebno uložiti. No, znači i odvojiti ih malo od ovih ekrana današnjih, da ne misle samo na ovu sedmu umjetnost, ili već to gledaju TikTokove, ne znam, možda će se to nekako umjetnosti nazivati. Pa to sve polazi iz unutra, osvještavanja sebe i potrebe da, odnosno i svijesti da imaš i drugačije načine izražavanja. I pjevanje, i crtanje, i različite videove umjetnosti, sporta i tako dalje. A digitalija je dio našeg vremena. Da, digitalija je dio našeg vremena i ona je prisutna, ali ne mora nam preuzeti život u potpunosti. A to je do roditelja i nas svih. Još jedan ćemo spomenuti ovaj broj, znači za donacije, naravno, pomozite. Evo, pomažite djeci svoga grada, ja bih to tako rekao, koja će se bolje i odgajati, znači ne samo kao kazališna publika, nego odgajate ih kao pa i ljude. Mislim da možemo za par godina reći da smo svi zajedno ostvorili, ne samo Igrajmo se, jer kao što smo prethodno spomenuli, čovjek nije stvoren da bi bio sam. Pa evo nam prilika svima zajedno, niti ću ja vječno ovo raditi, doći će valjda neke nove snage, tako da u tu unutra sigurno hoću, ali fizički sigurno neću, tako da pozivam zaista sve one koji žele doprinijeti kulturi umjetnosti ovoga grada, djeci i mladima, da se u različitim oblicima pridruže, bilo točno kupnjom karte, bilo donacijom ili evo igrom na forumu. Da, točno tako, kažem, još jedan put spomenimo, znači kazališni vikend od 10. 11. i 12. listopada. Sve započinje, znači, u Hrvatskoj kazališnoj kući u četvrtak, predstavom Laštik u 19 sati. Tako. Drugi dan pozorište Mladih Tuzla, jel? Još i premijera filma. Svakako, evo, pozivam, karte će biti u prodaji u tjednu pred kazališni vikend, znači 7.10. na blagajni HNK po cijeni od 10 eura. Nažalost, moram reći, nažalost, nismo mogli drugačije. Voljela bi da jesmo,
ali za škole i organizirane dolaske učenika je po 6 eura, pa se nadam da će zaista kolege to iskoristiti. Zahvalila bi se zaista svim školama, jer već godinama podržavaju naše programe i dovedu djecu, i moram reći da se to itekako osjeća. Naravno, i za nastavnike je besplatno. Tako je, ja bi se zahvalila nastavnici u pratnji gratis, ali evo, zahvalila bi se svima koji će se angažirati, izdvojiti svoje vrijeme i koji shvaćaju da je to puno više od zabave, velik doprinos dječjem razvoju, a mi se nadamo samo da ćemo pokriti troškove, nema tu nikakvog profita, niti računice, niti u tom smjeru razmišljamo, ali mi je žao što se cijena karte povisila. Evo, nažalost, nismo ni započeli ovu školsku godinu, samo stižu obavijesti o povisivanju svih usluga, od najma do tako dalje. To su sad već postale cifre koje ne mogu, reći ću, čak i nisu normalne, ne bih rekla prihvatljive. Da. Tako da se nadamo da ćemo doći negdje do nule. Voljela bi da je kazalište dostupno i umjetno svima, a ovako se stvari mijenjaju, a to nije način na koji bi se trebale stvari mijenjati. Da, točno, nažalost, danas cijene luduju, tako da znamo u svim sve segmentima se života, sve se plaća, jednostavno, tako da, što reći. Tema za neku drugu emisiju. Vama čestitam na ovom plemenitom radu s djecom. Vi predajete hrvatski jezik i znači u svoje slobodno vrijeme. Da, evo, pozdravljam svoje učenike i kolege u Špudu koji su mi velika podrška u različitim segmentima i koji su angažirani sami u ovom kazališnom vikendu. Fotografi Špuda će popratiti cjelokupno događanje i evo, radujem se i toj suradnji. Također tu su i učenici aranžerskog scenografskog smjera. Pa to je već, da, to je zapravo praktični dio nastave i neka suradnja između Igrajmo se i Špuda, koja je to malim koracima u segmentima uvijek prisutna. Tako da zahvaljujem i svojoj ravnateljici, kolegama i pozdravljam svoje učenike kao i sve polaznike Igrajmo se. Zahvaljujem svim svojim suradnicima koji su također dobro stisli zube da bi se sve ovo ostvarilo. Eto, ja vama zahvaljujem na ovom plemenitom radu s djecom. Hvala lijepa na gostovanju. Hvala lijepa i želim naravno uspješan ovaj drugi kazališni vikend, što ne sumnjam da će biti. Hvala.